Poštovani gledatelji, dobroveče. Vrijeme je za novo izdanje informativne emisije Hronika Sana. Iz sadržaja ukratko izdvajamo. U svim zdravstvenim ustanovama na području Unsko-sanskog kantona danas je započeo generalni štrajk ljekara i stomatologa, čiji je organizator sindikat koji okuplja ove zdravstvene radnike. Predsjednik ovog sindikata Nedim Kurtagić kaže kako je glavni razlog za organizaciju štrajka to što vlada Unsko-sanskog kantona nije ispoštovala odredbe kolektivnog ugovora o povećanju njihovih ličnih dohodaka, što je bio njihov glavni zahtjev. Prema njegovim riječima, posljednje tri plate su im obračunate prema starim, sada nevažećim koeficijentima. Pa evo, danas je počeo organizirati doktora medicine, stomatologije, Unsko-sanskog, svim zdravstvenim ustanovama Unsko-sanskog kantona. Razlog je znači ispunjenje svih odredbi kolektivnog ugovora. Potpisan znači kolektivnog ugovora za doktora medicine, stomatologije, to u svim zdravstvenim ustanovama. To je znači osnovni razlog. Kolektivni ugovor je ispoštovan u 7 zdravstvenih ustanova, ali nažalost nije u kantonoj bolnici Bihać, opće bolnici Sanski most i Domu zdravlja Bihać. Mi rano tražimo bez diskriminacije da se ispoštuje u svim zdravstvenim ustanovama. Kurtagić kaže kako će štrajk trajati sve do ispunjenja zahtjeva, te da u proteklim danima nisu imali nikakav kontakt s predstavnicima vlade Unsko-sanskog kantona. Trenutno nemamo kontakte, nažalost nismo ni prošle sedmice imali, to je neshvatljivo, jer oni su po zakonu obavezni da ispoštuju znači sve odredbe kolektivnog ugovora, to je drugo povećanje u svim zdravstvenim ustanovama. Isto tako moram napomenuti, pošto zovete i sane, zovete svaki put apostrofiramo teške situacije opće bolnice Sanski most. I uvijek insistiramo da se bez diskriminacije u svakoj zdravstvenoj ustanovi implementira kolektivni ugovor. Trajek ne znam dok će trajati, bojim se da se ako se ovako nastavi prekid komunikacije između sindikata, ministarstva i vlade, bojim se da mu se ne vidi kraj sa nekim dalekosežnim posljedicama, ali to neće biti naša odgovornost. On je potvrdio kako su ispoštovali sve zakonske odredbe o organizaciji generalnog štrajka kojima se propisuje obavljanje minimalnih i osnovnih poslova za vrijeme štrajka, te da će svim životno ugroženim pacijentima na vrijeme biti pružena medicinska pomoć. Ministrica zdravstva u vladi USK, Nermina Ćemalović, rekla je kako se zahtjevi ljekara i stomatologa u ovome trenutku ne mogu realizirati jer je još uvijek na snazi odluka o privremenom financiranju kantona, a kantonalni budžet za ovu godinu još uvijek nije usvojen. U posljednje vrijeme na društvenim mrežama prisutno je potpisivanje online peticije pod motom Ne damo Sanu. Organizatori ove peticije kažu kako na ovaj način žele zaštititi rijeku Sanu kada je riječ o nastavku radova na uređenju njenog korita u sklopu programa zaštite i prevencije od poplava. Kako bi provjerili da li su tokom ove godine planirani takvi radovi, ovo pitanje smo postavili načelniku općine Sanski most Farisu Hasanbegoviću. On nas je informisao kako tokom ove, a ni narednih godina, nisu planirani nikakvi radovi na koritu, ali će se graditi zaštitni zid od poplava od naselja Gerzovo do Mašinskog mosta. Nakon što je u 2016. godini, nakon što su završeni radovi na koritu rijeke Sane, koje su imali naravno za cilj prevenciju od poplava na području naše općine, upravo kroz razgovor sa jednim većim brojem građana, znači gdje su građani na neki način izražavali sumnju u sam efekat onoga što je rađeno, mi smo naručili jednu studiju koja je završena u 2017. godini kojom smo tražili da se vidi koliki su učinci onoga što je urađeno i šta treba dalje raditi. Od tada općina Sanski most je upravo iz tih razloga zaustavila, znači ne mogu reći zaustavila, nego mi nismo tražili nikakve, nismo slali nikakve zahtjeve kada su pitanje intervencije na samom koritu rijeke Sane. I u 2019. godini, koliko ja znam, 2020. godini nisu planirani nikakvi radovi na cijelom području rijeke Sane. Mi smo u više razgovora pokušavali da uvjerimo Agenciju za sliv rijeke Save da su potrebne određene intervencije kada je u pitanju područje Trnave, jer tu imamo svaki put kada padne kiša, imamo određena izlijevanja
znači na području same mjesne zajednice. I naravno u 2019. godini je planirana izgradnja jednog zaštitnog zida koji će ići od Mašinskog mosta pa do Gerzova. Međutim, taj zid ni na kakav način čak nije u koritu, on se nalazi u samu saobraćajnicu i on treba da bude nešto slično kao što imamo znači ovdje od Gradskog mosta pa do samog Mašinskog mosta, znači jedan zid koji je zaštitni. Tako da građani nemaju razloga da budu, da kažem, i na kakav način uznemireni da će se obale ili korito rijeke Sane u ovoj godini ili, ja mislim, ni u narednoj uopće i na kakav način dirati, niti će biti ikakvi radovi. Peticiju koja je pokrenuta treba završiti i nju treba poslati, znači ako je to zvanični stav, bilo bi dobro da se što veći broj građana uključi, jer treba čuti sve strane priče, jer kada smo kod poplavama, onda je to jedna druga slika i onda, jeli, onda neki drugi građani budu glasniji, oni koji su naravno pogođeni samim poplavama. Tako da je dobro da se peticija završi i da se onima koji upliju rijekom Savom, a to je sliv rijeke Save, agencija znači u Sarajevu, da im se da znanje šta su naši interesi. Naši interesi su da se zaštiti, to je ono što smo i mi tražili i prošle godine i pretprošle godine u razgovorima, da se zaštiti, znači ovo pogotovo područje ne samo oko Bijelih brodova, nego i oko Krečane, koje predstavlja sada znači jedno područje turističkog potencijala za općinu Sanski most, gdje najveći broj naših građana upravo koristi rijeku Sanu, koristi njene plaže i u ljetnom periodu znači upravo ova područja posjeća. Beživotno tijelo Huse Bešića, koji je nestao 14. januara ove godine, pronađeno je protekle nedjelje u rijeci Sani na lokalitetu Begići, 15 km od Sanskog mosta. Kako saznajemo, tijelo su uočili ribolovci i potom o tome obavijestili pripadnike policije. Prema tim informacijama, tijelo Bešića pronađeno je u jednom riječnom kanalu, a pretpostavlja se kako je duže vremena bilo skriveno na tom mjestu, te je uočeno nakon što je došlo do smanjenja riječnog vodostaja. Nestanak ovog starijeg muškarca prijavila je istoga dana njegova kćerka, koja je rekla kako je on u ranim jutarnjim satima otišao od kuće u nepoznatom pravcu i više se nije vratio. Nakon dojave o njegovom nestanku, policija organizovala intenzivnu potragu koja je potrajala nekoliko sedmica, a u akciji je pored pripadnika nadležnih službi sudjelovalo i više stotina građana, međutim bez rezultata. Inače, radilo se o starijoj osobi koja je u posljednje vrijeme patila od demencije. Dženaza i ukop stradalog Bešića bit će organizirani sutra. Radionica pod nazivom Prevencija stigmatizacije osoba koje su preživjele seksualno nasilje u ratu, dosadašnji modaliteti i uloga medija, održana je danas u Sanskom mostu. Na radionici se razgovaralo o stigmatizaciji osoba koje su preživjele seksualno nasilje te uticaju stigme na život preživjelih. Istaknuto je da je stigma izuzetno izražena u našem društvu, što doprinosi povećanju traume žrtava, ali i transgeneracijskom prenosu traume, a uvodno predavanje održala je doktorica Branka Antić-Štauber, predsjednica udruženja Snaga žene Tuzla. Danas smo u Sanskom mostu jer imamo jedan vrlo važan zadatak realiziramo jedan trening u suradnji sa UNFPA. Program se tiče edukacije institucija, vjerskih službenika, mladih i medija na temu stigme koja u velikom procentu zaista sad okupira posebno žrtve seksualnog zlostavljanja i silovanja na teritoriji Bosne i Hercegovine. Ovo je jedan značajan problem o kome malo razmišljamo i 25 godina nakon zločina koji se dogodio nad ženama Bosne i Hercegovine mislimo da zaista je vrijedno spomenuti i ponovo se prisjetiti žena koje su na totalnoj margini, o kojima de facto vrlo malo društvo vodi računa, a posebno ova tema stigme koja je značajna, jer ponekad to napravimo i ne misleći da smo u kontaktu sa osobom koja je preživjela neku vrstu zlostavljanja, torture, a posebno seksualnog zlostavljanja i silovanja. Radionica se realizira u okviru projekta Edukacija i senzibilizacija na stigmu preživjelih CSRVA u saradnji sa partnerskim organizacijama Snaga žene iz Tuzle i Helsinški odbor za ljudska prava iz Bijeljine, a ovakve i slične aktivnosti sprovode se u 12 lokalnih zajednica u Bosni i Hercegovini.
Današnju radionicu realizira Udruženje snaga zemlje u okviru programa UNFPA prevencija stigme, znači smanjenje stigme. Ovaj program se realizira u 6 gradova Bosne i Hercegovine, Orašje, Tuzla, Vitez, Sanski most, Goražde i Maglaj. U principu na radionici učestvuju poslanici Centara za mentalno zdravlje, Centara za socijalni rad, omladinskih organizacija, vjerskih organizacija i šire društvene sredine. Snaga žene je organizacija koja je osnovana 1999. godine. Mi u stvari pružamo psihološku, socijalnu, ekonomsku, pravnu, ekonomsku pomoć osobama, znači, koje su u stanje potrebe, mislim na domicilno stanovništvo, ali isto tako osobama koje su proživjela, znači, zlostavljanje, odnosno seksualno zlostavljanje u ratu, prvenstveno mislim, znači, na djecu, adolescente i žene. I pružamo pomoć bez obzira na etničku, vjersku, nacionalnu pripadnost. Cilj projekta je uspostaviti veću svijest i razumijevanje stigme i njenog uticaja u široj javnosti, a istovremeno doprinijeti minimiziranju stigmatizacije i diskriminacije preživjelih ratnog seksualnog nasilja. Radionici su prisustvovali predstavnici ustanova i nevladinih udruženja iz naše općine, koja u svojim aktivnostima vode brigu o žrtvama nasilja, kao i vjerski službenici i srednjoškolci. Nogometaši Podgrmeća su odigrali i treću pripremnu utakmicu. Gostovali su u Novom Gradu gdje su rezultatom 2:0 poraženi od momčadi Slobode. U okviru priprema za proljetni dio prvenstva druge lige Federacije Bosne i Hercegovine Grupa Zapad, nogometaši Podgrmeća su u proteklu subotu u Novom Gradu odigrali prijateljsku utakmicu protiv momčadi Slobode, člana druge lige Republike Srpske. Pobjedili su domaćini rezultatom 2:0. Za sanskog drugoligaša bila je ovo treća pripremna utakmica i ovaj put sa kvalitetnim protivnikom. Kako se navodi u izvještaju, prvo poluvrijeme nije donijelo ništa zanimljivo, igralo se uglavnom na sredini terena i bez pravih šansi na obje strane. U drugom poluvremenu obje ekipe su ušle agresivno od samog početka i viđena je dobra nogometna predstava. Domaćini koriste greške odbrane Podgrmeća i postižu 2 gola. U nastavku igrači Podgrmeća igraju znatno bolje i do kraja utakmice stvaraju 4 odlične šanse, ali rezultat se nije mijenjao. Sve u svemu, igrači Podgrmeća su odigrali jednu ne tako dobru utakmicu. Ekipa je prilično fizički spremna, ali nedostaje uigranosti tima i osmišljenih akcija, to će biti prioritet u narednim pripremnim utakmicama. To potvrđuju i riječi šefa stručnog štaba Ferida Kuželja, koji je za RTV Sanu rekao da za sad pripreme teku prema planu i da igrači dobro rade. Kako naglašava, u Novom Gradu su pokušali novi sistem igre sa kojim se igrači nisu najbolje snašli i loše su odigrali utakmicu. Trener Kuželj kaže da već u narednu subotu igraju novu utakmicu sa borcem iz Kozanske Dubice i nada se boljem izdanju svojih momaka. Treba istaći da je u ovoj utakmici nastupio i Novajlija u redovima Podgrmeća Bikram Minhas, koji je došao iz Kanade i zasigurno je da će biti ogromno pojačanje za vezni red. Iz nogometnog kluba Podgrmeća dolazi i jedna lijepa vijest. Kadeti kluba su ostvarili još jedan uspjeh, a ovaj put su osvojili prvo mjesto na veoma jakom međunarodnom turniru u Velikoj Kladuši. Ekipu je vodio trener Ferid Kuželj, a do pobjedničkog pehara su došli sljedeći igrači: Muamer Hasanbegović, Harun Alibegović, Eldar Kamenčić, Ensar Hanzić, Ajnur Huzeirović, Arman Škorić, Amare Smajlović, Irhad Krkić, Raifi Bekir i Inran Čikotić. Također, najbolji golman turnira je Bekir Raifi, dok je za najboljeg igrača proglašen Eldar Kamenčić. Kraj emisije rezervisan je za informaciju o vremenskim prilikama. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. Prije podne lokalno po kotlinama u Bosni će biti magle. Vjetar slab južnog i jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između -4 i 1, na jugu zemlje do 5 stepeni. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 9 i 15 stepeni.
Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u večerašnjem izdanju informativne emisije Hronika Sana. Hvala za pažnju i do gledanja.